Nakon što su iz grada Dubrovnika objavili fotografije uginulih životinja, reagirala pravna zastupnica sestara Sambrajlo Viktorija Knežević. Prozvala aktualnu gradsku vlast, ali i djelatnicu sanitata Anu Ivelju, koja je jučer indirektno optužila Sandru Sambrajlo. Evo, neki dan se fotografirala, selfirala sa gradonačelnikom, onako obraz uz obraz. Izgledali su kao iz one rubrike 81. Ja vjerujem da je taj selfie isto doprinio ovoj situaciji. Tako da, evo, što reći, evo, neka građani sami zaključe zašto takva osoba koja je prije bila volonter, sada je na platnoj listi sanitata, odnosno grada Dubrovnika, i selfira s gradonačelnikom, zašto govori ovakve stvari. Gradonačelnik Mato Franković izgradnju azila za životinje obećava godinama. Azil se trebao odavno izgraditi u suradnji s jedinicama lokalne samouprave, čija je zakonska obveza zbrinjavanje napuštenih životinja. Donosimo reakcije HDZ-ovih načelnika susjednih općina. Gradski i županijski vijećnici za Dnevnik govore kako je bilo sasvim očekivano da novi dom za starije u Gružu neće ući u mrežu domova. Skeptični po pitanju plaćanja visoke cijene doma. Iz grada Dubrovnika ne odgovaraju na naš upit kad će krenuti izgradnja dugo obećavanog doma za starije osobe ispod opće bolnice Dubrovnik. Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji, pratite Dnevnik. Situacija na Žarkovici ponovno u fokusu javnosti nakon što su na službenim stranicama grada Dubrovnika objavili fotografije uginulih životinja. Djelatnica sanitata Ana Ivelja jučer indirektno optužila Društvo za zaštitu životinja Dubrovnik, a pravna zastupnica sestara Sambrajlo Viktorija Knežević pred našim kamerama prozvala je aktualnu gradsku vlast i demantirala jučerašnje navode Ane Ivelje. Nakon što je grad Dubrovnik na svojim službenim stranicama objavio fotografije životinjskih lešina pronađenih uz sam rub ulaza u sklonište na Žarkovici, na sve je reagirala i Viktorija Knežević, pravna zastupnica sestara Sambrajlo. Pa prije svega ja se građanima moram ispričati što mi danas uopće o ovome razgovaramo. Ja sad dok sam se vozila prema ovamo da vama dam ovu izjavu, meni je iskreno bilo neugodno što moram sad pred kamere i što moram govoriti o nekakvim iskopanim starim kostima i prebranim bataganama na Žarkovici u ovoj situaciji kad većina naših sugrađana ne zna kako će preživjeti ovu zimu. Pogotovo nas koji smo malo stariji, koji sjećamo Milke Planinc i vožnje par nepar. Pomisao na zimu koja dolazi, kako dodaje, ispunjava strahom i trepetom svakog razumnog građanina u ovoj državi. Pomisao na milijardu kuna, i to milijardu kuna nacionalno bogatstvo, jer plin je u ovom trenutku nacionalno bogatstvo koje su ukrali članovi HDZ-a, ispunjava ogorčenjem i jezom svakog od nas. To su važne teme, a ne iskopavanje starih kosti i prebrojavanje pantagana na Žarkovici, čime se Mato Franković sada bavi. Ipak ističe mora odgovoriti na laži i neistine koje su puštene u javni prostor, pa dodaje kako će, ukoliko se laž ostavi da visi u zraku, građani pomisliti da je istina, s obzirom da je istaknuto kako se radi o lešinama iz vremena prije nego je grad pokrenuo projekt i zauzeo područje Žarkovice. Ne morate vi biti ni odvjetnik, ne morate biti ni sudac. Možete biti najobičniji građanin koji će reći čeka, stani malo. Ako su prije 4 mjeseca tamo bačene neke lešine pasa, ako gore ima 1000 pantagana, pa zar ne bi tih 1000 pantagana već pojelo te leševe? A ne bi oni sad još uvijek smrdili i ostalo? Isto tako, pojašnjava, javno su dostupni podaci, odnosno tablice o načinu i vremenu potrebnom za raspadanje tijela psa. Tijelo psa se u roku 3 mjeseca u optimalnim uvjetima raspadne. A optimalni uvjeti znači dodir sa zrakom, što su očigledno te lešine imale, i temperatura između 20 i 40 stupnjeva, što je cijelo ovo vrijeme bila. Prema tome, da se zaista radi o lešinima koje je prije nego što je grad Dubrovnik preuzeo Žarkovicu tamo negdje bacila Sandra Sambrajlo, od tih leševa bi ostale same gole kosti i ništa više. To je dokazivo, to bilo koliko hoće može pronaći na internetu te podatke, istražiti to. Voditeljica projekta Adopt Žarkovica Ana Ivelja pred našim je kamerama pak istaknula i kako je činjenica da je puteljak u kojem su pronađeni ostaci životinja upravo puteljak kojim prolazi jedino Sandra Sambrajlo. Potpuno je suludo, ja bih rekla čak i sumanuto, teorija da bi Sandra Sambrajlo odbacila nekakve pse uz puteljak koji i kakav, baš onaj kojim samo ona ide doma. Tako da kad ih nađu, da svi znaju da ona to odbacila. Pa to je suludo. Mislim, u ostalom Sandra ne ide nikakvim puteljkom doma, nego dolazi njezin otac po nju. No, Knežević nema lijepe riječi ni po pitanju same Ivelje. To je gospođa za koju možemo reći da je onako narodskim rječnikom neko koji je promijenio dres. Promijenio
boje. Ona je prije bila volonterka društva, ona je udomila bila psa, ona je čak i svog psa na nezakonit način pokopala kao što su i drugi pokopani baš na Žarkovicu, da bi onda bila zaposlena od strane sanitata, odnosno grada Dubrovnika posredno. Radila za njih. Evo, neki dan se fotografirala, selfirala sa gradonačelnikom, onako obraz uz obraz. Izgledali su kao iz one rubrike 81. Ja vjerujem da je taj selfie isto doprinio ovoj situaciji. Tako da, evo, što reći, evo, neka građani sami zaključe zašto takva osoba koja je prije bila volonter sada je na platnoj listi sanitata, odnosno grada Dubrovnika i selfira s gradonačelnikom, zašto govori ovakve stvari. Još je bizarnije, dodaje da su te iste lešine potom nestale pod okriljem noći. Pak Knežević dodaje kako nije isključena ni opcija da se sve odvilo upravo kad je grad preuzeo Žarkovicu, nakon čega se cijela priča pokušala zataškati. Svakako, starost lešina se stručno vrlo lako dokaže i dokazat će se. Gradonačelnik Mato Franković izgradnju azila za životinje obećava godinama. Azil se trebao odavno izgraditi u suradnji s jedinicama lokalne samouprave, čija je zakonska obveza zbrinjavanje napuštenih životinja. Donosimo reakcije HDZ-ovih načelnika susjednih općina. Događanja koja posljednjih dana potresaju Žarkovicu izvadile su neke stare kosture iz ormara. Tako se ponovno otvorilo desetljećima staro pitanje izgradnje azila za napuštene životinje na području grada Dubrovnika, kojeg su u predizbornoj kampanji najavljivali mnogi, pa tako i aktualna gradska vlast. Azila za životinje. Novog azila. Azila za životinje. Azil. Izgradnja azila za nezbrinute životinje. Načelnici okolnih dubrovačkih općina, koji također potječu iz redova vladajućeg HDZ-a, komentiraju cijelu oduljenu priču. Pa koliko imamo saznanja, azil je blizu realizacije, ozbiljno se pristupilo rješenju tog problema. Za Dubrovačko primorje to nije neki ozbiljan problem, radi se samo od par pasa na godišnjoj razini koje mi zbrinemo putem službenog azila s kojim imamo ugovor i koji je legalan azil. A svakako smatram da je potrebno, ali isto tako treba uvažavati činjenicu da je niz stvari potrebno koje je teško osigurati financiranje za sve, a azil sigurno ne bi bio na prvom mjestu po mom mišljenju. Ako me pitate za potrebe izgradnje azila, da, mada ne znam cijenu koštanja samog azila, niti znam koliki bi troškovi kasnije bili po pitanju smještaja životinja, zbrinjavanja tih napuštenih životinja. Ma dobro, ja neću sad ulaziti koja je vlast, to traje već desetljećima, ne samo ova gradska vlast, i mislim da pojedinci ovdje nekakve i političke poene i ne znam što već skuplja na ovom temi, što nije u redu, a pitanje je kako se o novcu koji se dobio, na koji se način skrbi i kako se ono potrebljava. A što se tiče nas, konkretno kada pitate u Konavlima, mi smo itekako na tu preventivni dio ogromni i novac i znanje uložili. I evo, mi smo imali ugovor sa Šibenikom koji ima jedini, koliko ja znam, vjerodostojan naziv i način. I dok jedni sve resurse ulažu na preventivu problema kako bi preduhitrili ono najgore, drugim azil nije na listi prioriteta. No postavlja se pitanje, trebaju li načelnici općina pak snositi bar dio odgovornosti za sva desetljeća bez konkretnog rješenja? Pa da, smatram da bi trebali svi zajedno pristupiti, jer mislim da to nije samo odred za napuštene životinje za područja grada Dubrovnika, već i puno šire. I mislim kad bi se to financiralo i među svim jedinicama lokalne samouprave u ovom području, da bi onda to bilo svima lakše. Pa ne mislim da trebamo snositi dio odgovornosti, već godinama imamo ugovor sa legalnim azilom, s obzirom na mali broj tih kućnih ljubimaca, mi nismo stavka u cijelom tom priči, a ostali ne za sebe svak kaže što ima, mi ne vidimo sebe kao dio tog problema. Pa mi u Konavlima sigurno ne trebamo snositi odgovornost, mi smo spremni participirati onoliko koliko je to potrebno u izgradnji magazina. Poglavito zadnjih 10 godina tu se itekako ulaže u tu preventivu, na jedan način to imamo nekakvu kontrolu, imamo čipiranje, imamo veterinara, veterinarsku stanicu gdje potpomažemo i sufinanciramo, i mislim da nije nikakav razlog da neko posebno nas nešto optuži ili nešto od nas traži. Oko daljnjih koraka i konkretnog financiranja mišljenja pak podijeljena. Dok Nardelli tvrdi kako mu je teško donositi zaključak o sudjelovanju u financijama dok krajnji iznos još uvijek nije poznat, Lasić i Knežić pak spremno stavljaju svoje općine na raspolaganje. Ipak, puno je još nejasnoće i nepokrenutih pitanja od strane odgovornih i nadležnih. Na ovu smo temu upit poslali i županiji, no do zaključenja priloga odgovor nismo dobili.
U Zagrebu je danas održan prosvjed ispred vladajuće stranke HDZ-a. Prosvjed je organiziran nakon izbijanja afere s pljačkom stoljeća u INI, a organizatori su isticali da vladi treba dati otkaz zbog te, ali i niza drugih korupcijskih afera. Zrinka Majčica provjerila je što radu vlade misle Dubrovčani. Da građani nisu zadovoljni vodstvom vladajućih u našoj državi zna se već neko vrijeme. Najbolje to pokazuju brojni prosvjedi koji se vode po Hrvatskoj. Tako je i danas u Zagrebu počeo prosvjed pod nazivom Dajemo vam otkaz, na kojem su prosvjednici tražili ostavku vlade, raspisivanje prijevremenih izbora i referendum o izbornom zakonu. Dubrovčani danas pred našim kamerama otkrivaju koju ocjenu bi dali vladi na osnovu njihovog rada. Nikakvu. Jel to znači jedan ili... Jedan. Ocjena dva, eto, tek toliko da ne propadne. Pa evo ne znam, od Domovinskog rata se jako malo napravilo za male ljude. Mislim da ova država morala otići u puno bolje pravcu nego što je. Za koga se najviše napravilo? Po vašem mišljenju. Pa mislim za tako te velike, evo, koliko ih se sudilo. Na kraju niko to nije ni odležao ni odradio. I sve tako, svako 2-3 mjeseca imamo neku novu aferu. Tako da mislim, u ovako lijepoj državi, da živimo jako loše kako bi mogli živjeti. U moru negativnih komentara pronašli su se i pokoji građani koji su nešto boljeg ili pak neutralnog mišljenja. Evo što se tiče gospodina Plenkovića, imamo jednog intelektualca i mi smo zadovoljni s njime jer mislim da nemam njega da bi bili puno lošije situaciji. Nemam ja ništa od njima da reći. Apsolutno. O tome kako radi Mato Franković, te jesu li zadovoljni dubrovačkom vlašću, građani odgovaraju. Dubrovačka, nisam baš upućena, puno baš ne pratim, ne gledam. Ali mislim da bi trebali malo više suradnje između recimo SDP-a i HDZ-a, malo više suradnje među svima, zajednički dogovor, da ono zaborave da pripadaju nekoj stranci, ali da više rode za dobrobit groda. Pa ne znam ni sama, ne bavim se time da o njima razmišljam kako. Pa čak se u Dubrovniku i nešto radi, mislim, ne može se reći. Još se tu nešto događa, ali ovo globalno na nekakvo državnom nivou je jako loše. Ma, da ovu smijenimo, ne vidim drugu nekakvu koja bi bila bolja. Jedno je letaričko stanje dosta loše. Na zagrebačkom prosvjedu organizatori poručuju da je narod poslodavac vladi, stoga joj ima pravo dati otkaz zbog lošeg upravljanja državom. A gradske i županijske vijećnike nije iznenadilo što novi dom u Gružu nije ušao u mrežu domova. Skeptični su po pitanju plaćanja vrtoglave cijene jer će na kraju boravak u tom domu moći priuštiti rijetki umirovljenici. Dom za starije Raguza, čiji su radovi na samom kraju, ipak neće ući u mrežu domova kao što je najavljivao gradonačelnik Mato Franković, pa će budući korisnici plaćati cijenu skuplju od prosječne hrvatske plaće. Očekivan je to ishod s obzirom na to da dom Raguza ne može u mrežu domova dok se ne izgradi dom ispod opće bolnice koji je i dalje praktički ruševina. Na sve su reagirali vijećnici koje ovakav ishod nije iznenadio. Biće jako teško bilo kojem umirovljeniku, pa čak i onome sa saborskom mirovinom platiti tu cijenu koja je navodno 8000, ja očekujem da će biti veća i po meni jedino rješenje da se konačno izgradi taj dom na Medarevu, izdana je građevinska dozvola, tako da nema više zapreka. Pa to je jako loše za naravno naše penzionere u gradu, ja stvarno ne znam i sada koliko mi je poznato su cijene visoke domova, ali to se nekako uspije iskrpati, znači sa mirovinama i plus vjerojatno potporama od svojih rodbine da se to nekako nadoknadi, međutim koja će biti ovdje cijena, vjerojatno će biti masna, tako da stvarno ne znam uopće kako će i jedan prosječni hrvatski, prosječni penzioner iz grada Dubrovnika to uspjeti platiti, meni to stvarno nije jasno.
Inače, za gradnju doma Raguza hotel Gruž kreditno se zadužio za 15 milijuna kuna. Još tada iz redova koalicijskog partnera DDS-a protivili su se gradnji doma tvrdeći kako derutni Gruški hotel nije dobra lokacija. Predsjednica županijske skupštine Terezina Orlić danas ističe kako je po pitanju lokacije i dalje istog mišljenja, a cijene, kako kaže, nisu za prosječnog umirovljenika. I ono što smo i tada govorili, možemo slobodno i danas, ja osobno, a i mislim moji kolege, da je dom, naravno, cijena je izrazito velika. To je doista za one umirovljenike koji imaju sreću da ili jako dobro radno mjesto cijeli život, da imaju mirovinu veću od 7.500-8.000 kuna, jer nije dovoljno samo platiti dom. Tu je potrebno valjda još nešto, ajmo reći, sitnog džeparca koji bi nam trebao svima za neku svakodnevnu upotrebu. No ulazak u mrežu domova bio je problem i u vrijeme bivšeg gradonačelnika Andra Vlahušića, s obzirom na to da je Gruški dom u vlasništvu grada. Ipak gradonačelnik Mato Franković mrežu domova ponosno je najavljivao, pa se povijest ponovno ponavlja. Da, znam da je ista stvar bila i kod gradonačelnika Vlahušića, sad i kod gospodina Mata Frankovića. Stvarno ne znam uopće, ako su oni stvarno naprijed znali te stvari, onda ne znam čemu te najave. Jedina, koliko mi je poznato, rješenje je da kad se izgradi dom eventualno onaj na Medareu, da bi se onda moglo ući u mrežu, ali kad će i taj dom i na Medareu izgrađen, to isto Bog zna. Kako stvari stoje, neće još sigurno par godina, po meni. Teško je, jedno je govoriti u nekim predizbornim kampanjama. Zapravo mi svi u predizbornim kampanjama, svi ti koji su sudjeluju u tome, oni lociraju problem. Nema domova, nema azila, nema stanova za mlade i tako dalje. To je sve činjenica. Međutim, u realizaciji toga iz više razloga je to sve jako sporo. U cijeloj priči postavlja se pitanje koliko će umirovljenika biti u mogućnosti plaćati smještaj u Gruškom domu, čija bi se cijena mogla popeti i iznad 8.000 kuna. Pa apsolutno da neće, jer pogotovo sada kad živimo u doba inflacije koja na mjesečnoj razini skače, tako da mislim da neće čak moći ni planirati kolika će biti cijena na mjesečnoj bazi toga doma, a pogotovo onda usklađivanje mirovina i rast mirovina da bi neko to mogao platiti. Pa naravno da nije realno, ja stvarno ne znam. Eto, ko ima te novce od umirovljenika iz grada Dubrovnika? Meni to stvarno nije jasno. Ta cijela tema je izrazito komplicirana, a sa cijenom koja je tamo, čisto sumnjam da će naši sugrađani to koristiti u nekom optimalnom ili većem broju. A kako sad stvari stoje, resorno ministarstvo neće financirati smještaj, pa će umirovljenici sami plaćati vrtoglavi iznos smještaja. Prema Frankovićevim najavama, prvi korisnici trebali bi useliti oko Božića, no postavlja se i pitanje što ako dom zbog previsoke cijene na kraju ne privuče nikoga. A građevinska dozvola za dom ispod opće bolnice Dubrovnik nakon i previše godina čekanja izdana je krajem siječnja ove godine. Od tada pa do danas o počecima gradnje se ne govori. Pokušali smo dobiti za izjavu resornu pročelnicu Paulu Pikunić-Vugdeliju, slali smo i upit gradskoj upravi, no sve bezuspješno jer odgovora nema. Dom Raguza neće u mrežu domova jer na onom dugo očekivanom domu ispod opće bolnice konkretnog pomaka još nema. Ipak aktualna vlast taj dom najavljuje već godinama. Mjesecima se čekala građevinska dozvola, a nakon što je konačno izdana, o domu više nema niti riječi. Što se čeka nije poznato, pa smo isto pokušali saznati i u gradskoj upravi. Još prije nekoliko dana tražili smo izjavu nadležne pročelnice Paule Pikunić-Vugdelije. Iz upravnog odjela gradonačelnika odgovorili su da pošaljemo pisani upit, pa će nam povratno javiti hoće li pročelnica dati izjavu ili će odgovoriti pisanim putem. To smo i učinili, no odgovor na upit ni nekoliko dana nakon nije stigao, a iz upravnog odjela na naše pozive više nisu odgovarali. Evo što smo ih zapravo pitali. U kojoj je fazi projekt doma za starije i nemoćne ispod opće bolnice Dubrovnik? Kad je planiran početak radova na domu za starije i nemoćne? Hoće li navedeni dom ući u mrežu domova s obzirom na to da je osnovana ustanova Raguza? No zašto se izbjegavaju odgovori na osnovne informacije nije poznato. Gdje je sve zapelo nakon izdavanja građevinske dozvole također nije poznato, pa po svemu sudeći dom na Medarevu i neće tako skoro. No ono što se zna o domu jest to da se već godinama najavljuje od strane brojnih gradskih vlasti. Nazivalo ga se i Čačićevim domom, no sam Franković tom se nazivu usprotivio. Što se tiče samog doma, Franković je građevinsku dozvolu najavljivao od prvog mandata. Vjerujemo da će do kraja ove godine
biti završen cjelokupni projekt kojega ćemo moći onda i prezentirati, a da ćemo početkom iduće godine krenuti u apliciranje za dobivanje građevinske dozvole za navedeni projekt. Ja vjerujem do kraja godine da bi mogli dobiti građevinsku dozvolu, a onda u 2020. nakon što se riješi pitanje financiranja i početi graditi navedeni. Čija će realizacija, ja se nadam, započeti do kraja našeg mandata. Ipak na kraju tog mandata od građevinske dozvole i dalje ništa, no iz gradske uprave tvrdili su kako je korak do realizacije i kako će radovi u 2021. U 2021. radovi nisu krenuli, no krenula je predizborna kampanja gdje je dom ispod opće bolnice glavna tema, pa su se iz gradske uprave pohvalili kako je predan zahtjev za građevinsku dozvolu. Onda se ta ista dozvola još najavljivala. I u konačnici istu dokumentaciju danas predali na ishođenje građevinske dozvole. Očekujemo do listopada mjeseca da ćemo tu građevinsku dozvolu i dobiti. Iako Bog da, do Božića ja ne vidim ni jednog razloga da građevinska dozvola ne bude izdana. Svakako, uistinu se radi o vrlo kratkom terminu u kojem ćemo dobiti građevinsku dozvolu. I onda u siječnju ove godine, 5 godina od prvih obećanja, konačno je izdana građevinska dozvola. Od tada pak ništa, no zanimljivo je kako su se radovi prema najavama trebali odvijati upravo sada. A ja se nadam, ako Bog da, najdalje do rujna, teško je sad govoriti o vremenskim terminima, iduće godine da možemo započeti graditi i taj dugo, dugo, dugo iščekivani dom umirovljenika. Realnost je da od radova u rujnu nema ništa, a nema ništa ni od odgovora gdje je sve zapelo. U međuvremenu dom na mjestu bivšeg hotela Gruž samo što nije, a zbog činjenice da doma ispod opće bolnice nema niti na vidiku, dom Raguza ne može u mrežu domova, pa bi korisnici trebali financirati smještaj skuplji od prosječne hrvatske plaće. Ostanite s nama i u nastavku Dnevnika. Evo što izdvajamo. Subotnje jutro na Gruškoj placi. Prodavači zadovoljni, kupaca ima. Kakva je subota na placi? Subota je odlična, petak odličan i samo treba imati dobru robu. Hrvatski vaterpolisti od 20:30 u Splitu igraju protiv Mađarske za europsko zlato. U susret finalu Eura bivši reprezentativac i osvajač zlata s olimpijade Andro Bušlje komentira obje reprezentacije. Večeras od 20:30 ne propustite emisiju Ljetni džir s Ivanom Mić-Vulinović. Prosječna košarica sve skuplja. No na placi u Gružu inflacije nema. Jutros mnoštvo kupaca, prodavači većinom zadovoljni. U džiru je bila naša Zrinka Majčica. Kakva je subota na placi? Subota je odlična, petak odličan i samo treba imati dobru robu. Subota, petak ili pak neki drugi dan. Na placi se u jutarnjim satima sretne mnoštvo prodavača i kupaca koji su došli po namirnice za objed. Krasno je, to je najbolje. Kakva vam je subota na placi? Ili dolazite svaki dan ili ste... A ne, samo subotom ponekad radim, inače onda nemam vremena. Ali u moje luce vas da kupi nešto dobro i bude dobar objed. Dolazim na placu 2 puta tjedno, po sve voće i povrće i ribu. Jer ne kupujem u trgovačkim lancima. Ipak želim naše izvorno, lokalno, domaće kupiti. Da bi domaće na placi bilo spremno od ranih jutarnjih sati, brinu mnogi prodavači koji banak zauzmu već u 5 sati. Pritužbu na ovogodišnju prodaju nemaju. Dobra je bila sezona. Bila je teška sezona što se tiče proizvodnje, ali ovo prodaje prodalo se. Jer zato što je velika suša i temperature su ogromne, teško je uraditi poljoprivredu. Uz prodavače i vjerne kupce na placi su se jutros pronašli i oni koji su došli vidjeti što se nudi. I tako, nijem ništa posebno da sam kupovao, inače mi se sviđa sve. Nisam za objed, nego popuniti malo neke rezerve. Vidjelo se danas na placi puno toga, a da se itekako doživi puno toga znaju najbolje oni koji dolaze prodavati godinama. Baš nedavno jedna gospođa u štakama, znam je dobro, tu dolazi, vas da želi nešto jeftino da uzme, to ko podne dolazi. I onda kaže, isti kupus ko u k***.
Ja bi je bila onom glavicom gađala, jer mislim, Placa subotom najprometnija je kroz ranije jutarnje sate, jer boje voća i povrća nestaju već oko 11 sati kada se ono kupljeno premješta s banka za obiteljski stol. I vrijeme je za sport. Hrvatska vaterpolska reprezentacija od 20:30 igra u rasprodanoj Spaladium areni u Splitu protiv Mađarske za europsko zlato. Bivši reprezentativac Sandro Bušlje, osvajač zlata s Olimpijade 2012. dvostrukog svjetskog zlata i jednog europskog, prokomentirao je obje reprezentacije za Dubrovačku televiziju i najavio veliko finale. Mađarska, koja je jedna odlična ekipa, sa dobrim pojedincima, sa izvanrednim šuterima, ali što je uklopljeno u dobru igru, što ih je novi izbornik posložio, to se pogotovo vidjelo u polufinalu protiv Španjolske. Ali s druge strane im je zato Hrvatska. Naši momci koji igraju ovaj turnir odlično, od prvog do zadnjeg, od bijača na golu do svih drugih, vjerujem da mogu do kraja, ko što su igrali ovaj turnir i što su pokazali, da mogu kad je najpotrebnije, tako da sam siguran da će večeras uz prepunu tribinu, uz ovu izvanrednu publiku i u atmosferu, otići do kraja i isa se na najveće postolje. Hrvatska košarkaška reprezentacija sutra od 14:45 igra osminu finala Eurobasketa. Protivnik je reprezentacija Finske, a uoči početka eliminacijske faze evo dojmova izbornika. Bila je dosta potrošnije, međutim sad idemo na protivnika koji znamo. Jako tipična jedna ekipa koja jako brzo trči, isto sa vanjskim šuterima koji su jako opasni, undersize, da ne spominjemo sva ta imena koje imaju, ali na neki način mi hoćemo da pokažemo da se osvetimo za taj poraz i u Rijeci, za onaj poraz u kvalifikacijama, tako da mislim da su dečki motivirani, da smo svi svjesni zašto smo ovdje. Nema mira u tenis klubu Raguza. Par igračica je već otišao na Masters do 10 godina, Ana Petković je na međunarodnom turniru do 14, a tri člana pokušat će skupiti prvi juniorske bodove. Najvažniji događaj je idući vikend kada se očekuje momčadsko prvenstvo i završnica juniorskog natjecanja. Prvo je na redu sljedeći vikend momčadsko prvenstvo do 10 godina. Ove godine smo već nastupali u seniorskoj drugoj lizi, te smo nastupali do 12 godina, te 14. Znači iznimno smo aktivni u momčadskim prvenstvima gdje radimo vrhunske rezultate. Do 14 smo ponovo ponovili da smo prvaci Dalmacije, gdje smo nažalost u posljednjem kolu sa prvakom Istre i Kvarnera izgubili, te se nismo plasirali na Final Four. Međutim, središnji događaj tenis klub Raguza je upravo taj, ajmo reći, najbitniji događaj za Hrvatski teniski savez, gdje su kupljeni 8 najboljih ekipa do 18. Očekivanja su visoka, ističe Barović, koji se nada kako će od 19. rujna u Zagrebu dubrovački članovi pokazati odličnu igru. Ponosi u klubu, kako dodaje, jer su juniori ostvarili plasman među 8 najboljih u državi. Mi smo iznimno ponosni na našu ekipu, jer su to djeca koja su se upisala upravo prije 10 godina kad je tenis klub Dubrovnik i Raguza i postao, gdje su ta djeca se prvo upisali, su došli na prve dane tenisa i sada s tom istom ekipom nastupamo na Final 8, gdje su uspjeli drugi put u zadnjih 3 godine nastupati na tom natjecanju. To je i okosnica ekipe naše seniorske, uz par trenera koje pojačavaju, tako da evo, iznimno se veselimo tom vikendu i tjednu Zagrebu. Članovi koji nastupaju na Mastersu do 10 godina prema očekivanjima iz kluba trebali bi napraviti odlične plasmane. Više o njihovim nastupima donosimo sljedeći tjedan. Nedjelja u znaku sunčanog vremena. Slijedi detaljna vremenska prognoza.
Djelomice sunčana uz povremeno više oblaka, bit će pljuskova i grmljavine, osobito u noći i ujutro kad mogu biti izraženiji. Prema večeri očekuje se razvedravanje, ujutro na kopnu može biti lokalne magle. Vjetar slab, na istoku umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu ujutro duž obale umjerena bura, potom sjeverozapadnjak u Dalmaciji i s jakim udarima. Najniža temperatura zraka na kopnu od 10 do 15, na obali i otocima između 17 i 22 Celzijeva stupnja. Najviša dnevna uglavnom od 23 do 28, u gorskim predjelima ponegdje malo niža. U našoj županiji sutra pretežno sunčano uz moguću umjerenu naoblaku. Tijekom jutra puhat će slaba do umjerena bura uz kasnije okretanje na zapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 22 do najviših dnevnih 30 Celzijevih stupnjeva. U moru je 25. U gradu jutro također pretežno sunčano, popodne oblačnije. Tijekom jutra bura, u popodnevnim satima slab do umjeren zapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 21 do najviših dnevnih 27 Celzijevih stupnjeva. Na širem dubrovačkom području početak tjedna stabilnije uz sunčano i toplo vrijeme. Puhat će slab do umjeren sjeverozapadnjak i zapadnjak, a temperatura zraka kretat će se između 20 i 28 Celzijevih stupnjeva. Atmosfera će nad Hrvatskom još uvijek biti nestabilna, zbog toga se meteoropati i kronični bolesnici mogu osjećati najmanje ugodno uglavnom u gorskim predjelima i na sjevernom Jadranu u prvom dijelu dana, a na južnom Jadranu u drugom dijelu. No biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti u rasponu od razmjerno nepovoljnih do razmjerno povoljnih. Večeras od 20.30 budite uz naš program i emisiju Ljetni džir s Ivanom Ić-Vulinović. Sutra pak od 18 sati ne propustite emisiju Tjednik, koja donosi pregled najvažnijih događanja koja su se dogodila u tjednu za nama. Hvala vam na pažnji, cijenjeni gledatelji, srdačan pozdrav!